Dato je funkcija f od x jednako minus 2x plus 3 polovine. Za koje x važe jednakosti? Pa imamo prvi primjer, f od x je jednako minus 1. Ako je f od x jednako minus 1, onda ćemo zapisati, dakle, koristimo ovu datu funkciju. Onda ćemo umjesto f od x zapisati minus 1 je jednako minus 2 puta x plus 3 polovine. Dakle, koristimo ovu datu funkciju. I umjesto f od x zapisujem njegovu vrednost, a to je minus 1. I sad samo da rešimo ovu jednačinu. Možemo sve odmah da množimo sa brojem 2 da bi se oterasili ovog ovdje razlomka, pa ćemo imati da je minus 2 jednako minus 4x plus 3. Ovo ću prebaciti na ovu stranu, pa će sad biti pozitivno. 4x je jednako, minus 2 ću prebaciti na drugu stranu, pa ćemo imati 3 plus 2 i odavde je 4x jednako 5, odnosno x će biti jednako 5 četvrtine. Dakle, f od x će biti jednako minus 1, sa x je jednako 5 četvrtine. Sljedeći primjer, f od minus x je jednako jednoj polovini. Dakle, f od minus x. Zapisat ćemo da je jedna polovina jednako, da imamo minus 2, sad umjesto x imat ćemo puta minus x, pa plus 3 polovine. Dakle, ovo je f od minus x, pa ćemo ovdje zapisati minus x. Možemo da množimo celu ovu jednakost sa brojem 2, da bi se odrasili ovih razlomaka, pa će ovdje biti 1 je jednako, minus i minus će dati plus, i puta 2 bit će 4x. I onda nam ostaje samo još plus 3, pa ćemo ovdje imati da je 4x jednako 3 minus 3. Odnosno, ovo ću prebaciti ovamo pa će biti minus 4x, ovo ću prebaciti ovamo pa će biti 3 minus 1. Odnosno, minus 4x je jednako 2, odnosno x je jednako minus 2 četvrtine. Možemo ovo da skratimo sa brojem 2, pa će x biti jednako minus 1 polovina. Dakle, f od minus x će imati vrednost 1 polovina, za x je jednako minus 1 polovina. Sljedeći primjer, f od 2x minus 1 je jednako x plus 1. Dakle, zapisujemo da je x plus 1 jednako. Gledamo ovu funkciju, dakle imamo minus 2 puta, dakle, umjesto x pišemo ovo, pošto je ovo funkcija od toga, dakle, bit će otvorena zagrada 2x minus 1, pa sve to plus 3 polovine. Odnosno, x plus 1, ovdje kad izmnožimo ovo, bit će minus 4x plus 2 plus 3 polovine. Ovdje sam zaboravila da zapišem jednako. Dakle, možemo ovo da prebacimo na ovu stranu, pa ćemo ovdje dobiti x plus 4x je jednako. Ovdje ću zapisati 2 minus 1, pa plus 3 polovine. Dakle, 1 sam prebacila na ovu drugu stranu, pa ću sad imati 5x je jednako. 2 minus 1 je 1 plus 3 polovina, odnosno 5x je jednako. 1 možemo zapisati kao 2 kroz 2, da bismo lakše sabrali sa 3 polovine, pa će 5x biti jednako 5 polovina, odnosno x će biti jednako 5 polovina podijeljeno sa 5, odnosno x je jednako 5 polovina puta 1 petina, 5 i 5 se skrati i dobijamo da je x jednako 1 polovina. Dakle, za f od 2x minus 1 jednako x plus 1, dakle x je jednako jednoj
polovini. Odvojit ću ovako da imam prostora i za četvrti primjer. U četvrtom primjeru imamo f od x je jednako minus x. Dakle, ovo drugačije s obzirom da znamo da je f od x jednako ovoj datoj funkciji, pa ću zapisati da je f od, ovdje umjesto f od x zapisat ću ovu funkciju, je jednako u stvari minus x, pa će minus x biti jednako. Dakle, posmatramo gore, minus 2 puta, otvorena zagrada, zapisujemo sve ovo. Minus 2x plus 3 polovine, pa plus 3 polovine. Odnosno, ovdje ćemo zapisati minus x je jednako, oslobodit ćemo se zagrade, minus 4, odnosno bit će plus 4x, minus i minus daju plus, pa mi će minus, 2 i 2 se skrati, ostaje nam samo 3, minus 3, plus 3 polovine. Kad prebacimo 4x na ovu stranu, bit će minus x, minus 4x, odnosno dobit ću minus 5x, je jednako, onda imamo minus 3 plus 3 polovine. Minus 3 mogu da zapišem kao 6 polovine, pa ću dobiti minus 6 polovine plus 3 polovine, što je jednako minus 3 polovina. Mogu da pomnožim celu ovu jednačinu sa 10, minus i minus znam da će mi dati plus, odnosno množim sa 10, treba da pomnožim sa 2, pa će ovdje biti 10x je jednako 3 i odavde dobijem da je x jednako 3 desetine. Dakle, f od x će biti minus x za x je jednako 3 desetine. To je to. Pozdrav!